Ovako je na Dinari. Vidljivost mala, hladnoća velika. Konkretno, jučer je na Dinari bilo minus 15, a osjet hladnoća je bio minus 28. Pa onda možete zamisliti koliko treba da čovjek ostane živ na takvoj temperaturi. U tim uvjetima vanka a da nije zaštićen Pa baš Dinare spustili su nedavno GSS-ovci tri mladića koja su iskušavala terenac na snijegu. Ljudi su na sreću dobro. Vozilo će do kasnog proljeća ostati zamrznuto u planini. Bitno je da ljudi znaju da u ovim našim planinama ovdje okolim da se naši alpinisti spremaju za najteže ekspedicije na Himalaju. Znači doslovno imati himalajske uvjete, tako da nije šala i nije za frekvencija i zna biti opasno po životu. I Kamešnica je prije nekoliko dana gotovo glave došla šestorici neiskusnih planinara, kakvih je sve više. Izgubili su se u magli i mečavi, no ipak se sjetili mobitel iskoristiti za poziv u pomoć ne samo selfie. Da je situacija bila malo drugačija, da je poziv stigao malo kasnije, da smo ih kasnije, kasnije našli ili da i nismo našli tijekom te noći, mislim da bi to kobno završilo. Uvjeti kakvi su trenutačno na Dalmatinskim planinama traže iskustvo, znanje, razum i opremu za visoke planine, upozorava HGSS. Bez dereza, cepina, kaciga, visokogorske tople opreme, zimi se ne ide u vis. U vrijeme dok pada snijeg, recimo, tada se uopće ne ide i pada dana poslije toga zato što taj snijeg e, doslovno nije kompaktan sa onim prošlim snijegom i postoji velika opasnost e, od lavina, a naravno sad evo zovu ta zatopljenja, to je isto opasnost e, kad se snijeg topi od, od lavina. Uz Biokovo kamešnicu Dinaru Svilaju u vrijeme pandemije krenuli su i mnogi koji o planinama pojma nemaju. Za jednog Snjegovića dvije grude i tri fotografije. Iskusni upozoravaju. Ne želite usanjkati u statistiku HGSS-a.